Dobar dan. Ja sam Ivica Baković, docent sam na odseku za južnoslavenske jezike i književnosti Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Povodom Evropskog dana jezika, nekolicina nastavnika i studenata s odseka pripremila je ovo kratko uvodno predavanje o južnoslavenskim jezicima. Jezicima koji nas okružuju i koji su hrvatskom najbliži. Uz hrvatski, kao što znamo, postoji još šest južnoslavenskih jezika, od kojih su nam tri – bosanski, crnogorski i srpski, sasvim bliski, te ih kao govornici hrvatskog razumijemo. No, preostala tri, bugarski, makedonski i slovenski, ipak nam nisu toliko razumljivi i zato ćemo se u ovom predavanju usredotočiti upravo na ova tri jezika. Na samom početku predavanja čut ćete tri dijaloga na slovenskom, bugarskom i makedonskom u izvedbi naših studenata Sebastijana Jajtića, Lovre Klepca i Marije Rihtarić. Nakon toga slijede tri kratka izlaganja. Docentica Virna Karlić u par minuta izložit će osnovne podatke o južnoslavenskim jezicima, a zatim reći nešto o njihovu povijesnom razvoju. Potom će vas docentica Ana Vasung u najkraćim crtama upoznati s nekim obilježjima i specifičnostima bugarskog, makedonskog i slovenskog jezika. I na kraju ću vam ja u tri kratke minute reći nešto o lažnim prijateljima u južnoslavenskim jezicima. Pa krenimo. Poslušajmo za početak tri dijaloga. Živio, moje ime je Sebastian. Skupaj hodiva na tečaj slovenščine, a ne? Ja, res je. Ja sem Marija. Odkud si? Iz Novega Sada. U Ljubljani sem na študentski izmenjavi. Ja sem iz Skopja. Tudi ja sem na izmenjavi. Greš z mano in družbo stečaja slovenščine na pijačo? Z veseljem. Kdaj pa greste? Ob 17:30 se dobimo na Metelkovi. Se vidimo. Super. Se vidimo. Adio. Zdravej, Sebastian. Kako šte praviš prez vikenda? Šte razgleždam Sofija. A ti? Otivam na izlet v Plovdiv s dvama kolegi. Iskaš li da dojdeš s nas? Grada na sedem te hlma. Zvuči interesno. Može. Šte otidem i na izlet v Rodopita. Prekrasno. Koga trgvam je? Trgvam je skola v 7 sutrinta. Do skoro. Doviždane. Dobro večer. Izvinete, imate li dvokrevetna soba? Dobre dojdovte. Ima me. So pogled na jezero? Da, ve molam. Plaćate vo gotovina ili so kartička? So kartička. Povelete. Da li vo blizina ima dobar restoran? Da, blisko do crkvata Sveti Jovan Kaneo. Pokraj jezeroto. Vi blagodaram. Do gledanje. Do gledanje. I ubav prestoj vo Ohrid. Dobar dan. Ja sam Virna Karlić sa odseka za južnoslavenske jezike i književnosti. Evo, nakon što ste čuli kako zvuče bugarski, makedonski i slovenski jezik, u narednim minutama predstavit ću vam najosnovnije opće podatke o svim južnoslavenskim jezicima, njihovom povijesnom razvoju i temeljnim obilježjima. Pa krenimo. Južnoslavenski jezici jedna su od tri grane slavenskih jezika koji se prema tradicionalnoj klasifikaciji dijele na zapadnoslavenske, istočnoslavenske i južnoslavenske. Kao što to vjerojatno već i znate, hrvatski pripada južnoslavenskoj skupini jezika. Na ovoj slici možemo vidjeti grafički prikaz klasifikacije slavenskih jezika na tri spomenute grane, a potom i na pojedine jezike. Ovo su dakle južnoslavenski jezici, ovo zapadnoslavenski, a ovo istočnoslavenski. Na ovoj karti ovdje možemo vidjeti geografsku raspoređenost slavenskih jezika. Također možemo uočiti da su južnoslavenski jezici od ostalih slavenskih jezika odijeljeni geografskim područjem na kojem se govori njemački jezik, mađarski jezik i rumunski jezik. Slavenskim jezicima služe se slavenski narodi u srednjoj, jugoistočnoj i istočnoj Europi. Procjenjuje se da slavenskim jezicima govori oko 270 milijuna izvornih govornika. Među njima najviše izvornih govornika ima ruski sa oko 170 milijuna, dok svi južnoslavenski jezici zajedno imaju ukupno oko 30 milijuna izvornih govornika.
Podatak o broju izvornih govornika pojedinih slavenskih jezika dostupan je na ovoj karti. Da kažemo da slavenski jezici pripadaju zajedničkoj jezičnoj porodici, mislimo na to da su oni genetski povezani na način da su se razvili iz zajedničkog jezika pretka. Taj prajezik zove se praslavenski. E sad, nemamo pisana svjedočanstva o praslavenskom jeziku jer u vrijeme njegove upotrebe Slaveni nisu imali pismo, ali je zato zahvaljujući naporima lingvista on rekonstruiran. Tijekom 7. i 8. stoljeća iz praslavenskog su se postepeno počeli razvijati posebni slavenski jezici. I budući da su se oni razvili iz istoga jezika pretka, suvremeni slavenski jezici imaju brojna zajednička obilježja, a jednako tako i brojne specifičnosti na svim jezičnim razinama. Kao što sam već spomenula ranije, do 9. stoljeća Slaveni nisu bili pismeni. Proces njihova opismenjavanja započinje razvojem prvog slavenskog književnog jezika koji se zove staroslavenski, te slavenskih pisama, glagoljice i ćirilice. Na lijevoj strani slajda vidimo slovni fond oble i uglavte glagoljice, a na desnoj staroslavenske ćirilice. Glagoljica je s vremenom izašla iz upotrebe, a iz staroslavenske ćirilice razvile su se suvremene azbuke slavenskih jezika koji se zapisuju ćiriličnim pismom. Varijante azbuka razlikuju se naravno od jezika do jezika jer su usklađene sa njihovim fonološkim sustavima i pravopisnom tradicijom. Dok je staroslavenska azbuka brojala preko 40 znakova, azbuke kojom se zapisuju suvremeni južnoslavenski jezici sadrže 30 ili 31 znak. Ovako primjerice izgleda srpska azbuka. Potom su sivom bojom označeni oni znakovi koji postoje i u latinici. Nekima od njih označavaju se isti glasovi kao u latiničnom pismu, a nekima različiti. Bugarska i makedonska ćirilica, vidimo, imaju neke znakove koje srpska ćirilica ne posjeduje, a o tome će vam nešto više reći kolegica Ana u nastavku ovoga predavanja. Suvremeni zapadnoslavenski jezici pišu se latinicom, što možemo vidjeti na ovoj karti, istočnoslavenski ćirilicom, a južnoslavenski jezici dijele se po pitanju pisma. Dakle, neki se pišu latinicom, neki isključivo ćirilicom, a neki usporedno jednim i drugim pismom i njihov raspored možemo vidjeti ovdje na ovoj karti. Povijesni razvoj pojedinih slavenskih jezika nije tekao na jednak način u svim slavenskim zemljama, te se njihova standardizacija nije odvila u isto vrijeme. Takve razlike rezultat su različitih povijesnih društveno-političkih okolnosti. Danas u skupinu južnoslavenskih jezika spadaju standardni jezici popisani u ovoj tablici. Valja spomenuti i još jednu stvar, a to je da slovenski, hrvatski i bugarski jezik imaju status službenih jezika Europske unije. Norma hrvatskog, srpskog, bosanskog ili bošnjačkog i crnogorskog standardnog jezika zasnovana je na zajedničkoj štokavskoj osnovici, stoga su razlike među njima vrlo male. Specifičnosti među pojedinim normama javljaju se prvenstveno na leksičkoj, jednim dijelom na pravopisnoj te u manjoj mjeri na gramatičkoj razini. S druge strane, slovenski, makedonski i bugarski jezik u znatno se većoj mjeri razlikuju od hrvatskog na svim jezičnim razinama, što ste uostalom imali priliku i sami uočiti u prvom dijelu ovoga predavanja. Iako je riječ o bliskosrodnim jezicima, oni imaju brojne specifičnosti, a o tim specifičnostima će nam nešto više reći kolegica Ana. A ja vam se zahvaljujem na pažnji i puno vas pozdravljam. Lijep pozdrav i od mene. Kao što je najavila moja kolegica Virna, ja sam Ana i reći ću vam nešto više o temeljnim obilježjima i specifičnostima južnoslavenskih jezika. Znamo da u početku biješa slovo, pa ćemo i mi krenuti od pisma. Gotovo svaki jezik ima svoje pismo koje donekle reflektira njegov glasovni sustav. U uvodnim dijalozima ste primijetili da se bugarski, slovenski i makedonski glasovni sustavi razlikuju od hrvatskog. Promotrit ćemo sada pisma tih jezika i vidjeti što su specifičnosti glasovnog sustava. Znamo dakle da se južnoslavenski jezici pišu ćirilicom i latinicom, bugarski i makedonski se pišu ćirilicom, dok srpski uz ćirilicu koristi i latinicu. Da vidimo što je specifično za bugarsku i za makedonsku azbuku. Azbuka je inače naziv za staru glagoljičnu i ćiriličnu abecedu, a nastao je prema nazivu za prva dva slova u poretku, az i buki. Bugarska azbuka ima tri grafema koji imaju svoje imena. Ovaj prvi se naziva R goljam ili veliki R i možemo ga definirati kao poluglas A ili reducirani A. Čujemo ga u riječima mrž,
rka, dakle, pretpostavljate da su to muž i ruka, dakle, na tome mjestu u hrvatskom stoji u. Sljedeći je er malek ili mali er, koji se u riječima uvijek javlja uz vokal o i tada se oni čitaju jo. Čujemo ga u riječima šofjor, trenjor, dakle, uglavnom se javlja u stranim riječima. I posljednji je i kratko, kratki i, što je zapravo naš j u riječima yoga, jogurt. Slijede ti tri grafema koje predstavljaju zapravo dva fonema, dva glasa. To su št u riječi štastije ili sreća, zatim ju u riječima jug, juli, juni i ovaj posljednji je ja, dakle posljednje slovo bugarske azbuke koji se čita ja. Naši studenti ga često nazivaju naopako r zbog načina na koji se piše, a vidimo ga u riječima jabolka, jajce, jake. Jabuka, jaje i jakna. Za makedonsku azbuku su specifična ova tri grafema. Prvi je latinični s koji se čita dz u riječima dzid, dzvono. Sljedeći se u izgovoru približava dž, to su džabo i džubre, a posljednji se u izgovoru približava našem č u riječima kuća, čeva. Za slovensku abecedu na prvo možemo reći da zapravo nema nama nepoznatih grafema, odnosno slova koje ne bismo mogli pročitati, no vidimo da nešto nedostaje. Dakle, nedostaje nam ć, nedostaju dž i dž, nedostaju lj i nj. I možemo se zapitati zašto onda slovenski ipak ne razumijemo u potpunosti, ako je slovenska abeceda gotovo jednaka hrvatskoj. Pa odgovor je jednostavan, dakle grafemi, odnosno slova, nisu uvijek idealna preslika ili potpuna preslika glasovnog sustava. Tako se recimo slovenski e može izgovoriti na tri različita načina, o ima varijantu u izgovoru, m se također drugačije izgovara i to sve utječe na razumijevanje. Dakle, koliko nam je neki jezik razumljiv ili nerazumljiv, utječe i naglasak. U južnoslavenskim jezicima imamo neke iste riječi koje se zapravo drugačije naglašavaju u svakom jeziku. Tako recimo u bugarskom žena i voda imaju naglasak na zadnjem slogu. Dakle, u bugarskom i slovenskom je naglasak slobodan, može stajati na bilo kojem slogu riječi, čak i na posljednjem. Što se tiče makedonskog, tu je stvar vrlo jednostavna jer su pravila jasna. Kod kraćih riječi je naglasak na prvom slogu, a ako su duže riječi, onda je naglasak na trećem slogu od kraja, što vidimo u riječi tatkovina, što znači domovina. Mirna je već spomenula da se južnoslavenski jezici dijele na istočne i na zapadne. Dakle, osim geografske raspodjele, ova podjela na istočno-južnoslavenske i na zapadno-južnoslavenske se temelji na jednom drugom jezičnom obilježju koji se naziva analitizam. Dakle, bugarski i makedonski su analitički jezici, svi ostali su sintetički. Pojednostavljeno, bugarski i makedonski kao i istočno-južnoslavenski jezici nemaju padeže i padežni se odnosi između ostalog ovdje izražavaju i prijedložnim konstrukcijama. Možemo promotriti ove rečenice u kojima se taj analitizam vidi. Dakle, majčina knjiga u hrvatskom, u bugarskom i makedonskom je knjigata na majkata. Dakle, vidimo da se ovdje pripadnost izražava prijedlogom na, no vidimo i nešto drugo zanimljivo, a to je ovaj ta koji se lijepi na knjigu i na majku. Riječ je o članu, dakle, bugarski i makedonski imaju članove kojima se izražava kategorija određenosti. Ti članovi su postpozitivni jer se lijepe na imenicu ili druge imenske riječi i pretpostavlja se da su se razvili iz pokaznih zamjenica, a njima se izriče da je riječ o jednoj određenoj knjizi i jednoj jedinoj majci, dakle ne bilo kojoj knjizi i bilo kojoj majci. Ovdje su ispisani bugarski i makedonski članovi, oni se dakle mijenjaju po rodu i broju, a u makedonskom i po tome koliko je određeni predmet udaljen od govornika. Analitizam se u tim jezicima očituje u brojnim drugim obilježjima, jedno je recimo tvorba komparativa i superlativa koji se tvore tako da se ispred pridjeva umeću čestice por i naj dok se sam oblik pridjeva ne mijenja. Dakle, svi južnoslavenski jezici imaju rod i broj, ali ne i padež, a slovenski ima još jednu kategoriju, to je kategorija koja se zove dvojina
i dvojina, kao što i sam naziv govori, je gramatički oblik kojim se označavaju dva predmeta. Vjerojatno postoje u praindoeuropskom i slovenski je jedan od rijetkih jezika koji taj oblik čuva. Evo, vidimo uporabu dvojine u ovim rečenicama. Dakle, kada je riječ o dvije prijateljice, onda se koristi dvojina, a kada su tri prijateljice ili više, onda je dakle množina. I ta dvojina se očituje dakle u obliku imenice, ali i u obliku glagola. Došli smo i do leksičkog fonda južnoslavenskih jezika. Dakle, kao što sam rekla, mnogo je riječi koje su zapravo iste jer potiču iz praslavenskog jezika, dakle pripadaju tom zajedničkom slavenskom rječničkom fondu. Tako je, na primjer, voda ista u svim jezicima, žena, naravno sa razlikama u naglasku, ali muž nije, odnosno muškarac. Vidimo ovdje da je u bugarskom mrž, u makedonskom maž, u slovenskom mož i u srpskom i hrvatskom muž. Isto vrijedi i za ruku. Rka u bugarskom, raka u makedonskom, sa o, dakle u slovenskom i sa vokalom u hrvatskom i srpskom. Dakle, ove su sve riječi nastale iz praslavenskih i u praslavenskom je na tom mjestu stajao ovaj o sa repićem, to je nazalni samoglasnik koji vidimo da se različito reflektirao u različitim južnoslavenskim jezicima. I naravno ja sam ovdje krenula od A, nisam došla do Ž, nisam uspjela obuhvatiti naravno sve što je za ove naše jezike zanimljivo, ali ako ste barem usvojili ova pisma, onda ćete prepoznati da u bugarskom ćemo frazem od A do Ž pronaći u obliku od A do ja, jer je ja posljednje slovo bugarske azbuke. U makedonskom će onda ekvivalentni frazem biti od A do Š, jer je Š posljednje slovo, a u slovenskom dakle će biti jednako kao u hrvatskom. No imamo još jedan frazem u srpskom, od az do ižice, gdje je ižice je dakle posljednje slovo glagoljice i stare čirilice. I sad bih najavila moju kolegu Ivicu Bakovića, koji će vam nešto reći o lažnim prijateljima, odnosno riječima neprijateljima u učenju južnoslavenskih jezika. Toliko od mene i lijep pozdrav. I evo mene na kraju opet s vama. Nakon što ste od Virne čuli osnovne podatke o južnoslavenskim jezicima, te se u najkraćim crtama upoznali s njihovim povijesnim razvojem, a od Ane dobili uvid u temeljna obilježja i specifičnosti ovih jezika, upoznajemo dakle te neprijatelje u učenju južnoslavenskih jezika. U gornjem lijevom uglu ekrana vidimo napisanu riječ stol i dvije različite slike u glavama. Prva glava, recimo, razmišlja na hrvatskom, druga na slovenskom, ali može i na bugarskom ili makedonskom. Jer riječ stol na ova tri jezika ima značenje stolica, odnosno stolac, a ne stol. Riječ je dakle o lažnim prijateljima. To su parovi riječi koje u dva jezika imaju isti ili sličan oblik, no značenja su im različita. Za potrebe ovog izlaganja možemo reći da razlikujemo potpune lažne prijatelje, kao što je navedena riječ stol, i djelomične lažne prijatelje, kao što je primjerice riječ masa, koja u bugarskom i makedonskom ima značenje stol, ali ima i ona značenja koja ima i u hrvatskom. Lažni prijatelji nisu rijetkost u južnoslavenskim jezicima i kako se sve ne svodi na stol, zabune mogu biti česte, a katkad i vrlo nezgodne, te dovesti do ozbiljnog nerazumijevanja što se može vidjeti iz sljedećih primjera. Na bugarskom se soba kaže staja. Na slovenskom zahod, s naglaskom na zadnjem slogu, nije zahod, nego zapad. Na bugarskom i makedonskom riječ bukva znači slovo. Ako na makedonskom kažete pišam, ne znači da pišate, nego da pišete. Pridjev slovenski se u srpskom i makedonskom odnosi na Slavene, a ne na Sloveniju kao u hrvatskom. I na bugarskom mač nije mač, nego je meč, a meč nije meč, nego je mač. I za kraj bacimo pogled na još neke lažne prijatelje. Kod ovih slovenskih primjera primijetite kako im se naglasak razlikuje od njihovih parnjaka u hrvatskom. Priča, vaditi, obljubiti, prepričati, rumen, brati, umor.
Evo još nekoliko bugarskih. Kupon, krak, karam, mito, pozor, revnost. I nekoliko makedonskih. Zašto, koga, dobitok, zbor, raka, patnik, java. Eto, bilo bi to sve od nas. Nadam se da ste saznali nešto novo o nama bliskim jezicima, iako je ovo bio tek jako, jako kratak uvod u mnogo, mnogo više. Hvala vam na pažnji i pozdrav od ekipe Socijka za južnoslavenske jezike i književnosti.